Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate emisiju Dnevni komentar. Moj današnji gost je potpredsjednik Ceha ugostitelja Republike Hrvatske, Ivan Đurkin Benkotić. Pa dobar vam dan. Dobar dan gledateljima. Evo, u ponedjeljak se otvaraju ugostiteljski objekti, ali ajmo prije toga malo o ovih mjesec i pol koji je iza nas. Kako ste se ugostitelji zapravo snašli? Pa evo ga, situacija je bila vrlo teška, svi smo bili zatvoreni, kafići, svi unutarnji prostori su bili zatvoreni, imali su sreće samo oni koji su imali rješenje, koji su mogli raditi dostavu. Dostavu na taj način da gost dođe maksimalno, znači, do praga samog restorana, ugostiteljskog objekta i naruči hranu, osoba koja mu izda tu hranu i sama dostava po epidemiološkim pravilima struke. Ne? Znate li možda, da li su se neki od njih odlučili ipak na zatvaranje do kraja ili su uspjeli svi kroz to razdoblje se ovo izvući? Pa većina ih je zatvorila do kraja, nisu htjeli riskirati. Normalno, oni koji nisu imali uvjete nisu mogli raditi. Ne? Ja znam nekolicinu gostitelja koji su i ranije zatvorili, koji su se htjeli na neki način pripremiti, htjeli su ovoga na taj način možda čim prije uspjeti otvoriti itd. Ali opet to nije bilo moguće, s obzirom da smo svi čekali nacionalni stožer da donese odluku kako, na koji način, pod kojim uvjetima, kojim pravilima ćemo opet početi raditi, kad će to biti. Nama je bilo interesu čim prije da se to počne raditi. Ipak mi znatno punimo i državni proračun, hranimo obitelji, naši obrtnici su zaposleni obrtima koji radi i preživljavaju na taj način. Evo, odluka od nacionalnog stožera je stigla. U ponedjeljak se otvaraju ugostiteljski objekti. Kako? Tako je, evo ga, mi smo iskomunicirali preko obrtničke komore sa razno raznim prijedlozima kako, na koji način. Iskreno, mi smo, mislim, po tome svemu ugostitelji i neki način i najstručniji tom dijelu i najlakše ćemo odraditi te izazove koji su pred nama, pred epidemiološkim zavodom, kako su postavljeni ti uvjeti. Zbog čega? Mi naime više preko 15, skoro 20 godina imamo uveden HACCP sustav. Mi smo itekako spremni, naše gosti koje čuvamo da su nam zdravi i kao svoje radnike i ostalo, znači da ih hranimo sa zdravim namirnicama, da im kuhamo ukusnu, finu, kvalitetnu kavu, kraj krajeva da nam čaša bude čista, da nam prostor bude čisti. Znači, mi pod HACCP sustavom, koji smo svi više manje pod visokim rizikom HACCP sustav, HACCP vodiča, ne, mi to radimo svakodnevno. Znači, mi dezinficiramo sve površine, nama Zavod za javno zdravstvo dolazi nekoliko puta godišnje uzimat briseve i površina razno razni, uzima hranu na analizu, tako da mi itekako već zbilja dugi niz godina radimo na takav način. I mi smo samo dali sugestiju da mi jednostavno su tu izazovi koje mi bez problema možemo ovoga... Dobro, ali evo kako će to u ponedjeljak izgledati? Doći ćemo u kafić koji je, na primjer, sad imao 10 stolova na terasi. Kako će to sada on izgledati? Mi smo, znači, svi to vole u medijima nazvati austrijski model. Ja bi to ovoga malo okrenuo drugačije. Austrijski model kojega smo mi inače već odmah na početku predlagali, samo što je Austrija je prije to uspjela uvesti i provesti, ne? A na taj model koji smo mi rekli između metar i pol razmaka između stolova, po 4 do 6 osoba smije sjediti, ne smije se stvarati gužve oko šanka, razmak se mora držati, sve te epidemiološke zahtjeve moramo normalno odrađivati, ne, i štititi naše goste i ništa puno previše nismo niti tražili da nam se dozvoli, osim što ćemo mi sad vjerojatno morati malo tim unutarnjim prostorima i naravno pripaziti do normalizacije sustava poslovanja. Znači, zapravo unutarnji prostori od kafića će zapravo ostati zatvoreni. Radit će samo terase ili? Sad 11. petog će za sad raditi samo terase, s tim da gost smije ući unutra u prostor gdje je zatvoreni prostor, smije koristiti WC, smije doći do šanka, naručiti, smije čak i popiti piće na šanku, ali uz dovoljan razmak. To su sad neke mjere koje su trenutno još neslužbene. U to vrijeme, sad dok mi sad razgovaramo, upravo izlazi van mjere za ugostitelje, koje se konačno sad moraju točno iščitati i po tim svim zahtjevima koje smo mi tražili od ministarstva, znači čelni ljudi iz komorskog sustava,
s mojim kolegom na čelu Josom Smolićem, mene osobno, te zahtjeve koje smo predali, tražili smo na taj način da nam se omogući rad. Konačno da počnemo raditi. Hoće li, ajmo reći, evo, uzeti na primjer kafić, koji je do sada imao jednog zaposlenog u jutarnjoj smjeni. Hoće li tu sada trenutno morati biti dva zaposlena, jedan koji će raditi u šanku, jedan koji će raditi s ljudima? Pa gledajte, tu će biti malo naravno ovoga tih nekih promjena. Jedna osoba koja će naplaćivati, jedna koja će izdavati račun i naplaćivati, a druga koja će usluživati goste. Tu ćemo se morati prilagoditi, ali ponavljam još jedan put, to neće dugo trajati, vidimo i sami situaciju svakodnevno, da nema puno zaraženih, ima jako puno koji su preboljeli i mislim da skoro će biti normalizacija sustava poslovanja. Ja vjerujem da će se to sve zajedno normalizirati do kraja 5. mjeseca, do početka 6. mjeseca, da će moći početi odrađivati lagano turističku sezonu. Da, ne možemo baš nešto previše puno očekivati vanjskih gostiju, aviokompanije i tako dalje, govorim sad u širom spektru, ali mi baš tu gdje smo recimo blizu, gdje smo blizu granice kao Krapinsko-zagorska županija, Zagrebačka županija, i te kako smo recimo ovoga računama na domaće goste, računama goste koji nam dolaze s automobilom, s autobusima tih raznih susjednih zemalja, na njih računama. A što se tiče samih i restorana, kafića i tako dalje, ja vjerujem da će sad od 11. petak biti svi ovoga puno ovoga njima lakše za odraditi i da će biti puni. Evo, zbog ove pandemije i puno ljudi na burzi, imate li možda neki podatak koliko je zapravo konobara i ugostitelja se brojka povećala u ovih mjeseci pol na burzi? Pa ispočetka se počelo povećavati broj, međutim mjerama koje smo mi predložili vladi i ministarstvima, vjere su te povukle, znači i naši kolege su povukli radnike s burze s tim mjerama očuvanja poslova, smo neki način uspjeli ovoga zaštititi i održati tu nekakvu, taj neki balans da ne dolazi do prekomjernih otkaza. Ne? I to smo uspjeli odraditi i sa ovom mjerom 3 sa 3, znači za ožujak, travanj i svibanj, to je ipak bilo puno lakše za odraditi i sačuvati. Ugostitelji su jednostavno iskoristili to vrijeme i sa svojim radnicima se dogovorili i slobodnim danima i godišnjim odmorima, bili su normalno međusobno u komunikaciji svakodnevno, što ćemo, kako ćemo, da li ćemo nešto urediti. Puno je gosti iskoristilo vrijeme da su pokrećili, da su si možda promijenili prostor koji su naravno imali mogućnosti uvjeta. Ne? Nažalost, neki nisu to mogli, neki su se našli pred ozbiljnim financijskim gubicima. Pogotovo recimo, na primjer, ugostitelji sam zaposlen, koji nema pravo niti na burzu, kasnije, ajde, uspjelo se recimo nešto i isposlovati, izdogovoriti, da se ipak ta nekakva naknada uspjela preko tih mjera za očuvanje, pa smo to nekako odradili. Evo, svakodnevno ste u kontaktu s ugostiteljima. Iz prve ruke možda znate, jesu li te mjere zapravo njima pomogli, vladine mjere? Pa te mjere svakako jesu pomogle, ali moram napomenuti jednu stvar, da je to mjera koja je neki način se samo do neke održala na životu. Mi se sad iskreno nadamo da gosti nisu izgubili navike odlaženja u kafić, odlaženja restoran. Budimo svjesni da je naša ugostiteljska djelatnost da je sekundarna usnožna djelatnost i da nije primarno otići u kafić, nije primarno otići u restoran, i mi smo i zato i tražili taj model, jer ljudi odlaze radi same socijalizacije, radi druženja. Ne može nikako zamisliti da gost sam sjedi za stolom i nakon 2 metra još jedan gost i da čeka jedan drugi da izađe pa drugi uđe, i zato smo tražili da bude barem za stolom 4 osobe plus djeca, razmak neki 1,5 metra do stola, da idemo sa usluživanjem u unutarnjim prostorima, da mogućnost, ako je već širimo stolove tak dalje na terase, da se dozvoli, tražili smo i apelirali smo na lokalne upravo, samoupravo, gradove i općine, da se možda i dozvoli da njihove prostore, barem do normalizacije sustava poslovanja, da se mogu staviti stolovi, da se izađe kolegama našima u susrete. I mislim da ne smijemo zaboraviti da mi ipak u Republici Hrvatskoj
preko 120 tisuća zaposlenih je u ugostiteljstvu, u turizmu, preko 7-8% BDP-a državnog proračuna punimo i to su, mislim, velike, velike brojke. Evo, nažalost, došli smo do kraja. Bilo mi je drago što si nam došao u goste. Hvala lijepa. Gledatelji, vidimo se ponovno sutra. Do tada lijep pozdrav. Poštovanje.